Da, Šećeru, šta imam danas za tebe? Ovu fantastičnu vilu Hotzendorf. Imaš ovdje prelaz sa time feinen Grundstück. Plac ti je sve zajedno 2750 kvadrata. Ovdje se nalazi u suštini kuhinja. Kuća je koncipirana u suštini za dvije familije, da se jedni mogu gore da živi, jedni dole. 2009. godine građena, cigla masivna, imaš tu toalete sa umovionikom, isto jedno fantastično kupatilo, u suštini kao da si u spa hotelu. Parket je isto fantastičan, kako sam rekla, podno grejanje, ovdje nam se nalazi spavača sa pogledom na šumu. Da se odmaraš, znači kuća ti je odmor za dušu, ovdje se nalazi jedan garderob. Neko mi reče, jedva čeka kad će zima dođe da se obuče, obukla sam se danas, šalim se. Imaš ovdje isto jednu ostavu gdje možeš da staviš kofere, sve znači što ti treba taj prtljok, znači božićne kuglice ili za Uskrs. Imamo znači u ovoj kući sve zajedno 6 soba, čak ću da ti pokažem malo na brzinu sve. Sa stepeništima kuća je kao u suštini za princesine. Ovdje se nalazi isto jedna spavača soba za roditelje sa izlaskom, kad smo malo prije ušli na taj francuski balkon. Onda dole imaš rest od prostorija, 250 kvadrata imaš sve zajedno stambenog prostora, bez podruma, ali u suštini imaš dovoljno mjesta za dvije familije, kako sam rekla, možeš to sve da podeliš. Ovdje imaš jedan raum gdje možeš da meditiraš i za office ili za dečju sobu. Svud možeš iz kuće, malte ne da izađeš napolje na terasu, gore ima jedna veliki Weinkeller, ovdje je velika kupatilo sa Whirlpool barevane. Znači se mučkaš, da odmaraš se sa sektom. Ovdje imaš tuši, također toalete. Imamo u Erdgeschosu dole, znači 2 toaleta. Ovdje se nalazi jedna fantastična primača soba sa kuhinjom. Također sa tim kaminom. Kako vidiš, isto parket je baš ono izabran. Nije bilo šta, nego ljudi su gradili za sebe. I gledao se na svaki detalj, sa kuće je stvarno jako, jako lijepa. U suštini na lijevoj strani dolaziš ka kući, kako vidiš odozvod jedan put, imaš isto, znači to je sad isto apketren sa komšijom, sa tim can. Ovdje imaš dalje kao garderob, isto bi sve ostalo ovdje u kući, ako hoćeš, ako ne, isto nije problem, oni će to da sklonu. Ovdje imamo malo wellness spray, znači sauna biti ostala, greje se sa luftwärme pumpe. Imamo gore isto veliki dio šume, što ti pripada usto i jedan Weinkeller, gdje možeš vino znači da staviš i kad imaš goste možeš parti isto da slaviš. Ovdje znači za tehniku, ja ti ne mogu sad objasniti, za ovo ne razumijem, ali u suštini to nije za nas žene, nego za muške. Kuća, kako sam rekla, 2009. godine završena, ima sve zajedno 250 kvadrata, imaš 2750 placa, možeš u suštini odmah znači da je kupiš, ja ću ti još jednom da pokažem vamo. Imamo sad novu cijenu, znači sad je kuća sa 1 milion, u suštini početna. Tamo izlaziš znači, na te terase, kako sam rekla, možeš iz svakog prostora da izađeš na terase, znači u bašću. Mislim, stvarno odmor za dušu. I gore se možeš da popneš u šumu. Ovdje imaš isto jedan berajk gdje se možeš malo da, što kaže, da se povučeš, da odmaraš se. Ovdje samo u suštini divljač dolazi. Gore ti se nalazi taj Weinkeller. Ali o tom potom to ću da ti pokažem kad dođeš, kad dođeš da vidiš na termin, lakše naravno i lepše kad sve vidiš direktno. Ako ti se objekat sviđa, kontaktiraj nas, Klasan Apartmobil. Ugodan dan ti želimo.